Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas proslavljaju svetog Prokopija, jednog od ognjenih svetaca kada se odlažu svi teži i važniji poslovi. Još od Starog Zavjeta smatra se zaštitnikom djece, a poštuju ga i pripadnici islamske vjeroispovijesti. U skladu sa pravoslavnom vjerom i srpskom tradicijom, slavljanje praznika upriličeno je u hramovima posvećenim ovom svetitelju i u lokalnim zajednicama u kojima je to zavjetni dan. U 167 godina starom i u ratu razrušenom hramu Visokom, čija obnova još nije završena, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom predvodio je hramovnu slavu koju su prisustvovali vjernici, uglavnom protjerani sa svojih ognjišta. Baš kao i sin Božji svojevremeno, tako i Srbi Sarajevske kotline danas svoj krst kao metaforu patnje i stradanja na plećima nose. Već tri decenije pravoslavni hramovi, a neki su stariji po šest vjekova, ožive samo za velike dane, kada se protjerani i raseljeni nakratko vrate svojim korijenima i otetom zavičaju. Porta hrama svetog velikomučenika Prokopija u Visokom nekada je bila premala da primi vaskoliki vjerujući narod. Danas, uz svijetu na mnogo bolja vremena, sa ovozemaljskim iskušenjima pristigli da se duhovnošću napoje. Meni je 86. godina, ja sam, što kaže, u auto sjeo pa došao. Povuče čovjeka želja da dođeš u svoju crkvu, tu si kršten, tu si dolazio, da sretneš svoje komšije, svoje prijatelje, svoju rodinu. Ovdje sam kršten prije 55 godina. Moja porodica, moja braća, svi smo ovdje bili vezani za ovu crkvu. Mogu živjeti u Sarajevi, u Bijeljni, bilo gdje, ali ipak je Visoko za mene ćaršija koje se ne mogu odreći. Ne odriču se ni ostali hristoljubivi Visočani, sa istom sjetom i uspomenama pristigli svih dijelova Srpske i dalje, neki i sa potomcima. Ja sam David Munčan iz Brčkog. Naši očevi su odavde i prvi put nam je da budemo ovde. Mnogo nam je lijepo i zanimljivo. Nadamo se i sljedeći put da dođemo. A dolaze roditelji ove dječice i njihovi roditelji koji su ratni pakao preživjeli, srca očišćenog od svake mržnje, neistina i nepravdi, da pod svodovima svetinje gordo i dostojanstveno očuvaju dušu oduzetog im zavičaja, gradića za koji su njegovi bivši stanovnici sada samo prošlost. Ovdje sam išao na vjernauku i prije rata, tako da baš ono, zadovoljan sam, što kao ovo mi je želja bila životna, nekad kad narastem da budem ja kum crkve u Visokom, je tam je se želja i ostvarila. Želja svih Srba Sarajevske kotline pa i Visočana, očuvanje srpskih svetinja i srpskog identiteta, uz podsjećanje na stradalništvo i činjenicu da dio protjeranih još nije ostvario prava koja imaju drugi narodi. Parohijana imamo negdje oko 30 domova da je na ovoj parohiji. Ljudi se, to su pretežno ljudi koji su starije, kako sam rekao, populacija, ali su srcem veliki i oni dolaze u ovaj hram i oni se osjećaju ovdje svoji u svome. A s početka 90. godina prošlog vijeka u Visokom je živjelo oko 7500 Srba. Danas tek 70-ak ih bitiše. Još u potpunosti neobnovljeni hram im mjesto hodočašća i simbol okupljanja. Neka danas Gospod sve nas, kao što rekao, blagoslovi, da nas jedini u jedini umnoži, da uvijek dolazite ovdje u vaš sveti hram, vidite koliko se trudimo da ga evo na kraju dovršimo, da ga osvetimo, obnovimo, ali još ćemo mi se potruditi da on bude ponos vaše vjere, vaše ljubavi, vaše odanosti ovoj crkvi, ovome svetome mjestu. Dok su se vjerujući Visočani molili za zdravlje, ljubav i mir, tražeći ulaznicu za rajska vrata, hramovna je obezbjeđivala policija. Ništa neobično za Sarajevsku kotlinu i Visočke visove, reklo bi se.